Sramote nas! Zašto? Čiji je ovo interes? Ovo je samo vaš interes. Uzimate evropski novac. Evropski novac kojega ste dobili upravo radi Ilovika, radi poboljšavanja infrastrukture na malim pučinskim otocima. E pa mi smo mali pučinski otok i želite nas raseliti. Gospodo, došli smo vam reći, ovo nisu pojedinci, ovo je Ilovik. Ovo smo svi. Svi volimo Ilovik i svi se borimo za njega. I nećete nam ga uzeti. Nećemo nikoga topit. Spočitavaju nam da smo nasilnici. Spočitavaju nam da smo, što? Agresivni. Da prijetimo smrću. Mi koji nemamo niti policajce na Iloviku. Svojih domove ne zaključavamo. Kriminala nemamo. Mi smo ubojice. Vi ste ubojice jer ubijate otok. Danas ispred ovog hotela s 5 zvjezdica u koji su se sakrili i uvukli oni koje smo mi birali. Dakle, mi biramo ljude, zahvaljujući nama su unutra i nemaju nimalo srama od nas, od svog naroda. Prozivaju nas, sve nas ovdje, prozivaju nas zadnje vrijeme divljacima, nasilnicima, prijetimo, ubijamo, bušimo gume, naravno bez jednog dokaza. A cilj svega toga je da skrenu pažnju sa suštine problema, sa njihovih malverzacija, sa njihovih nezakonitosti, sa njihovih pljački, da skrenu pažnju sa suštine problema, dakle, i da pokušaju javnost usmjeriti protiv nas. E pa evo, i danas dokazujemo da nismo divljaci, da ne ubijamo, ne palimo i ne bušimo gume. To je i danas vidljivo. Oni nam uzimaju egzistenciju. Evo sada, nakon 8 mjeseci što nam je izmještena brodska linija, dakle sad dolazi sezona. A vi svi znate da na našim otocima, pogotovo malim, ljudi žive od turizma. Pa kako će nama turisti dolaziti? Pa nama su turisti dolazili na 2 sata, na 3 sata, na pola dana. To je danas nemoguće. Kako će dolaziti u apartmane? Gdje će puštati aute?